Predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković izjavio je na početku današnje sjednice vlade da su postupak i hapšenje hrvatskih građana pripremani duže vremena, a njihov tajming je indikativan. Poručio je da održava intenzivnu komunikaciju sa nadležnim ministrima, državnim advokatom te direktorom Bezbjednosne agencije. Plenković je poručio svim hrvatskim građanima da će vlada učiniti sve kako bi zaštitila legitimni interes Hrvatske, ali i ljudska prava svih koji bi na ovaj način mogli biti ugroženi. Naložio sam ministarstvima vanjskih poslova, hrvatskih branitelja, obrane, unutarnjih poslova te pravosuđa da pribave sve relevantne podatke te osiguraju pravnu, operativnu i konzularnu pomoć uhićenim hrvatskim državljanima s kojima smo u kontaktu putem veleposlanstva Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini. O slučaju smo obavijestili naše partnere, najviše dužnosnike Europske unije i Sjevernoatlantskog saveza, te prenijeli našu zabrinutost.